Krajem travnja u Ljubljani održana međunarodna konferencija o izmijenjenim stanjima svijesti. Izmijenjena stanja svijesti obuhvaćuju različita iskustva. Od transa, preko hipnoze, regresije, lucidnog sanjanja, sve do stanja izazvanih halucinogenim tvarima. Previše toga za samo jednu konferenciju i za samo jednu emisiju. Zato ćemo u ovoj prvoj od dvije emisije posvećene toj temi zaviriti iza naučenih ograničenja i saznati kako se postižu izvantjelesna iskustva. Kako se doživljavaju suptilni svjetovi. Autor Steven Poplin Russell orače tajne hipnoze, kao i tajne masovne hipnoze društva u kojem živimo, a iscijelitelj Jer Lyons podijelit će s nama iskustva psihičke kirurgije. I vi i oni uvijek ste dobro došli ovdje, na rubu znanosti. Ovo je druga međunarodna konferencija o izmijenjenim stanjima svijesti koja se održavala u Ljubljani 25. i 26. travnja. U izmijenjena stanja svijesti spadaju različita iskustva od transa, hipnoze, regresije, lucidnog sanjanja do raznih stanja izazvanih halucinogenim tvarima. Išće zmire nadgradnje samega sebe, ljudi se razvijamo i nišćemo nove poti. Čovjek uvijek traži vlastitu nadogradnju. Ljudi traže nove putove i nove ideje za vlastiti razvoj, razvoj društva i tako dalje. Sigurno je kako te ideje nisu na području poznatog, već se nalaze na području nepoznatog. Na taj nam način izmijenjena stanja svijesti omogućuju ulazak u to nepoznato, odnosno nesvjesno. Tu je moguće jednostavnije, brže i učinkovitije pristupati novim informacijama i znanjima. Postoje različiti pristupi prema izmijenjenim stanjima svijesti, ali samo je jedan pravi i prirodan način. Spavanje je u biti jedini prirodan način ulaska u izmijenjeno stanje svijesti. Postoje i druge tehnike koje se izvode pomoću kemikalija, kognitivne tehnologije, izvan tjelesnih iskustava, duboke meditacije, opuštanja itd. Dakle, u taj svijet možemo ulaziti na različite načine jer postoji mnogo potencijala u novim idejama i stvaralačkom pristupu. Naravno, tu su i druge mogućnosti. Ovisno o tome kamo smo usmjereni, mogućnosti se otvaraju pomoću treniranja vizualnih i auditivnih sposobnosti, kinestetike i motorike. Tako se možemo otvoriti prema glazbi, slikanju ili bilo čemu. Postoje nebrojene mogućnosti. To može biti samo zabava ili užitak. Odvisno pač kam smo usmjereni, ali u glazbu, ali slikanje, ali karkoli že pač. Torej, ne šteto mnogo možnosti. Lahko je samo zabava, užitek, nekateri počnejo, vstopajo v te svetove samo zaradi tega, da uživajo v, bi rekel, prepovedanih ali pa... Neki pristupaju tome samo zbog toga da bi uživali u zabranjenim doživljajima koji nisu dostupni u uobičajenom životu. In tako naprej. Darija Cvek-Mihajlović, učiteljica je na smjeru praktikuma i intuicije na Duhovnom sveučilištu. Svoje znanje stekla na Međunarodnoj akademiji za svijest u Londonu i Portugalu, kao i s referatima o izvantjelesnim iskustvima. Sudjelovala je na tri konferencije instituta Jožefa Štefana. Istražuje izvantjelesna iskustva izvan osjetilne spoznaje. Autorica je knjige Izvantjelesna iskustva. Suautorica je knjige Živimo li samo jednom. Na konferenciju smo je pozvali zbog njezinih bogatih iskustava iz područja izvantjelesnih iskustava. Njezino se predavanje zvalo Optimalni uvjeti za indukciju izvantjelesnih stanja svijesti. Vantjelesna iskustva jedan su od najzanimljivijih fenomena uopće. Postoje spontana i namjerno potaknuta iskustva. Spontana se dogode nenadano u raznim situacijama, a uzrokuju ih neki vanjski čimbenici. Kod namjerno potaknutih iskustava najprije valja osigurati određene preduvjete u prostoru, ali i u vlastitom energetskom sustavu.
Po naših iskušnjah je dobro da prostor ni preveć ogret. Prema našim iskustvima nije dobro ako je prostor pregrijan ili prehladan. Optimalna je temperatura oko 20 stupnjeva Celzijeva. Prostor valja zatamniti i eliminirati buku. Dobra je neka brižno odabrana glazba ili tunelski zvukovi koji nam pomažu u opuštanju i prelasku u više stanje svijesti. Fizičko tijelo mora biti opušteno, što znači da su zadovoljene sve tjelesne potrebe i da su dišni putovi prohodni. Vježbe ne izvodimo neposredno nakon obroka, a isto je i s različitim stimulansima. Trebala bi proći najmanje 2 sata od konzumacije. Također bismo trebali biti usmjereni. Potrebno je da smo dovoljno vitalni i odmorni, da je naše energetsko polje dovoljno protočno i fleksibilno. Važna je osjećajna mirnoća i stabilnost, kao i misaoni mir. Uvijek je dobro iz prve ruke saznati i svjedočiti ovom fenomenu. Prva iskušnja zone telesna se zgodila spontano. Moje prvo vantjelesno iskustvo dogodilo se spontano, u meditaciji. To znači da meditacija uopće nije bila namijenjena tom iskustvu. To je bilo jedno skupno meditiranje kada se dogodio taj iskorak svijesti iz tijela. Tada sam nenadano kroz tunel ugledala svojeg sina kojeg su tada čuvali moji roditelji. Vidjela sam ga kako sjedi u dnevnoj sobi i igra se. Ja sam bila na kraju tunela i imala sam osjećaj da se nalazim vrlo visoko. Potom sam se relativno brzo ponovno našla u tijelu i imala sve one fenomene teškog vraćanja svijesti u tijelo i osjetila kakvo je zapravo fizičko tijelo ograničenje. U prvi tren nisam znala zbog čega sam to doživjela, koja je poruka tog iskustva. Kad sam popodne otišla po sina, pokazalo se da je imao nekakvu alergijsku reakciju i da je trebalo brzo reagirati, potražiti liječničku pomoć i tome slično. Zato povezujem ta dva događaja. Dogodila su se s određenom svrhom kao uvid u tada nastalu važnu situaciju. Čovjek je razumno i materijalno biće, pa u svemu traži neko logično objašnjenje. U ovom se slučaju pitamo kakva je zapravo naša korist od vantjelesnih iskustava. Što iz njih možemo naučiti i koja je njihova svrha? Pri zone tjelesnih iskušnjah fenomeni zelo pritegnaju, jer su fascinantni. Vantjelesnim iskustvima privuku vas fenomeni, ali s vremenom ti fenomeni bivaju potisnuti u drugi plan. Prema mom mišljenju, ali i mišljenju mnogih ljudi, temeljna svrha ovakvih iskustava je stjecanje svijesti o svjetovima s druge strane fizičkog tijela. To znači da postoji obilje stvari koje još istražujemo, a koje zapravo otvaraju put u dublju spoznaju samoga sebe kao duševnoga bića. Za sve što radimo potrebno je znanje i iskustvo. Može li se, poput mnogih drugih vještina, i ovaj fenomen naučiti i uvježbati? Može li svatko od nas naučiti kako doživjeti vantjelesno iskustvo? Pomembno se je seznaniti samim fenomenom, kako to poteka. Najprije se treba upoznati sa samim fenomenom, kako se to dešava, koji su znaci samog iskoraka, kako se ponašati kad jednom uspijemo izaći iz tijela i što se dešava kada se vraćamo. Dobro je usvojiti što više takvih informacija, a onda krenemo na put istraživanja, u čemu moramo biti ustrajni. Međutim, mi ljudi se razlikujemo, nekima uspije ranije, nekima malo kasnije. Ono što mi se čini dobrim za takve vježbe je svakodnevna praksa u smjeru meditiranja ili senzibiliziranja vlastitog energetskog polja. Time postižemo da naše visoke vibracije posluže kao odskočna daska, a s tom ćemo rezonancijom doći u višu vibraciju s druge strane svijesti. Literatura bilježi mnoga spontana vantjelesna iskustva, a svjedoci navode da ih je taj događaj u prvi mah jako uplašio. Koliko je taj strah opravdan i je li sigurno da ćemo se uvijek vratiti natrag u tijelo? Lahko je kar nekaj uvjer, nekih usagdo lahko prepoznava. Može postojati nekoliko prepreka koje svatko može prepoznati. Možda je to strah, možda dilema. Međutim, kad radimo te vježbe, one su i način upoznavanja samog sebe. Spoznajemo svoje granice i vježbama ih na neki način pomičemo. Dobro je razjasniti kako se to iskustvo događa i na neki se način osloboditi tih strahova. Iskustva ukazuju na to da naše stvarno tijelo i svijest ostaju povezani i onda kad se nalazimo u vantjelesnom stanju. Tu vezu omogućava takozvana srebrna nit, koja je svojevrsna energetska pupkovina. To znači da smo u potpunosti sigurni da ćemo se od tamo kamo smo otišli sigurno vratiti natrag. Eto, dobro je ipak znati da nam je na vantjelesnom putovanju povratna karta uvijek u džepu.
Urban Golob je raziskovalec spremenjenih stanja svijesti. Urban Golob je istraživač izmijenjenih stanja svijesti. Bavi se svjesnim sanjanjem i izvan tjelesnim iskustvima. Njegova bogata iskustva dolaze iz područja šamanizma i obreda s biljkama moći. Svoje predavanje nazvao doživljavanje suptilnih svjetova, gdje nam je predstavio suptilne svjetove, naše funkcioniranje s njima i tako dalje. Kaj su suptilni svjetovi, kako u njih funkcioniramo i tako naprej. Doživljavanje suptilnih svjetova relativno je nepoznat fenomen, ne zato što je rijedak, već zato što ga je prilično teško objasniti. Za početak valja rastumačiti i sam njegov naziv. U prvi vrsti mi smo najbolje vajeni tega svakodnevnega zaznavanja, ki ga dobivamo... U prvom redu, mi smo naviknuti na svakodnevne spoznaje koje dobivamo preko osjetila. Tako, na primjer, ako želimo vidjeti neku sliku, trebamo izvor svjetla koji osvjetljava neki objekt. Nakon toga se ta svjetlost odbija, ulazi kroz zjenicu i pada na mrežnicu. Zanimljivo je da se nakon toga ta slika pretvori u elektrokemijski signal koji preko vidnog živca putuje do mozga. Tek je mozak taj koji stvara sliku. Dakle, već tu nailazimo na paradoks. Predmet kojeg mi vidimo, slika je u našoj glavi, dakle u našem mozgu, a istovremeno je promatramo kao objekt koji je izvan nas. To je primjer kada doživljavamo naš realan svijet preko osjetila. Ali postoje i svjetovi koji su u biti dostupni svake noći, koje nazivamo suptilnim svjetovima. To je, na primjer, sanjanje. Ovdje nema pomoći fizičkih osjetila jer dok spavamo oči su zatvorene i ne koristimo osjetilo vida, ali usprkos tome spoznajemo. Vidimo, odnosno svjesni smo prostora, predmeta, osoba i slika. To je ta unutrašnja spoznaja, jer mozak stvara sliku, neki prostor, bez vanjskog impulsa. Postavili smo pitanje na koji to način nastaju te slike u mozgu, jer nema izvora svjetlosti, nema ni naših aktivnih osjetila, a usprkos tome one postoje. U završnoj fazi obje slike, ona koju spoznajemo na fizičkoj razini, kao i ona druga koja može nastati u snovima, nastaju unutar nas. U tom bismo kontekstu mogli reći da su i jednako vrijedne. Osim prilikom spavanja, možemo govoriti i o suptilnim svjetovima koji su stalno oko nas u budnom stanju, a koji su nedohvatljivi. Da, postoje ljudi čija unutarnja spoznaja može biti tako snažna da na neki način nadilazi to fizičko i slika te unutrašnje spoznaje prekrije fizičku realnost. Drugim riječima, osoba može spoznati neku stvar koju drugi ne vide. Radi se o tome da se određenim tehnikama unutrašnja spoznaja može pojačati, te tako nadići poimanje svijeta samo preko fizičkih osjetila. Ta se osoba tada otvara prema suptilnim svjetovima koje vidi, odnosno doživljava. Tu se radi o vrlo zanimljivim primjerima. Tako, na primjer, postoji cijeli spektar boja ili zračenja koje ne vidimo. Uistinu bi bilo zanimljivo moći opaziti infracrveni spektar ili osjetiti ultrazvuk. Nevjerojatno zvuči činjenica da je to moguće naučiti i uvježbati. Kod prvo je pomembno to da smo otprtka duha, ne? Zdječe je uživo naprijed. Kao prvo, važno je da budemo otvorena duha, jer ako već unaprijed smatramo da postoji samo ono što vidimo, tada ne dopuštamo mogućnost spoznaje bilo čega drugog. S druge strane, svi mi noću spavamo i svi mi sanjamo. Snovi su primjer unutrašnjih suptilnih svjetova, koji mogu biti toliko stvarni i možemo ih doživljavati kao vanjski objektivni svijet. Zatim su tu nadogradnje klasičnog sanjanja svjesnim sanjanjem, što znači da se tijekom sanjanja probudimo, spoznamo i sačuvamo to racionalno, odnosno analitičko stanje svijesti tijekom sanjanja. Nakon toga možemo djelovati, odnosno kontrolirati tijek događanja, istraživati prostore i sl. Često se postavlja pitanje što je stvarno, a što nestvarno. Iz perspektive suptilnih svjetova na kraju ispada da ne postoji ništa što je stvarno, a što nije odraz naše vlastite percepcije. Sve se začne pa konča u nas samih, ne u nas kod... Da, sve započinje i završava u nama samima. U nama kao svjesnim bićima koje imaju mozak i koje imaju spoznajni sustav. Mozak ne razlučuje što je istina, a što ne. Za njega je impuls, odnosno slika koja je nastala, jednako vrijedna nastane li tijekom sna ili budnog stanja. Postoje primjeri gdje je zaobiđen klasični perceptivni put preko osjetila, a ipak je došlo do spoznaje vanjskog svijeta. Takav primjer je takozvani sferni vid. Sferični vid je u bistvu pojav
ki se zgodi recimo v sanjah. Sferni vid je pojava koja se događa u snovima, u izvantjelesnim iskustvima ili u stanjima koja su posljedica uzimanja nekih psihoaktivnih tvari. Naime, događa se sljedeće. Mi smo naviknuti na vidno polje od 180 stupnjeva i naše su oči ograničene tim kutom spoznaje. Kod primjera sfernog vida, ljudi opisuju da su imali osjećaj kao da se prostor raširio oko njih. Ne radi se o tome da se prostor raširio, već se raširilo njihovo spoznajno vidno polje. To znači da u takvim stanjima možemo istovremeno spoznati ono što je ispred i ono što je iza. To je u fizičkom svijetu sasvim moguće. Neki kukci i životinje imaju takav vid. Kod ljudi je ta mogućnost pomalo neaktivna, ali kroz ove fenomene to se ipak događa. Ljudski mozak je gotovo savršen stroj bez kojeg ne bismo bili ono što uistinu jesmo. No na primjeru optičkih iluzija vidimo da je u nekim spoznajnim segmentima prilično ograničen. U tem primjeru silhuete, ki je plesoča deklica, če tako lahko rečemo. Na primjeru siluete djevojke koja pleše vidimo da se vrti u određenom smjeru. Nakon što neko vrijeme gledamo u tu siluetu, vidimo da se percepcija okrene i da se ta plesačica počne vrtjeti u drugom smjeru. To jednostavno znači da se u našem mozgu odvija svojevrstan rivalitet. Zbog toga se ta pojava naziva perceptualnim rivalstvom, jer se bore lijeva i desna polutka mozga oko toga koja će interpretirati vidni impuls. Zbog toga dolazi do toga da jednom vidimo plesačicu kako se vrti ulijevo, a nakon nekog vremena se plesačica počne okretati u suprotnom smjeru. Ali to je samo izmjena između lijeve i desne moždane polutke. Postoje i drugi pokazatelji kako naš mozak jednostavno ispusti neke informacije ili kako ih dodaje. U tom smislu, naš mozak, koliko god bio dobar i savršen, ima i nedostataka. Zato se postavlja pitanje koliko su naše spoznaje koje smatramo ispravnima uistinu ispravne i potpune. Ako razmišljamo na ovaj način, onda suptilne svjetove možemo pronaći svuda oko nas. Postoje stanovnici suptilnih svjetova koje nismo u stanju vidjeti. Opet se postavlja pitanje definicije. Što je neko biće koje postoji neovisno o nama? Mi sada razgovaramo i na toj razini percepcije pomalo smo razdvojeni. Međutim, ja bih se prema mojim iskustvima na nekim razinama usudio reći da smo jednaki. Ali to je opet teorija koja zahtjeva iskustvo otvorenog duha. Tako ja mislim da postoje bića koja žive neku objektivnu istinitost, ali ih mi spoznajemo kroz naš subjektivni perceptivni sustav. Svijest uvjetuje percepciju, a percepcija uvjetuje svijest. To su procesi koji uključuju jedan drugog. Kad vidimo neku stvar, tada ju možemo interpretirati kao istinitu ili lažnu. Na taj način i naša svijest sama stvara neka iskustva, pomoću kojih ćemo reagirati. S druge pak strane, ako smo otvorena duha i ako nemamo nekih strogih uvjerenja, tada vidimo da stvari nisu baš onakve kakvim ih vidimo. Ljudski rod se kroz evoluciju naučio jednom uvriježenom i osjetilnom načinu doživljavanja svijeta. Međutim, svi ovi primjeri ukazuju da to baš i nije uvijek tako. Stephen Russell Paplin dolazi iz San Francisca iz Kalifornije. Trenutno živi i radi u Hamburgu u Njemačkoj kao transpersonalni hipnoterapeut, astrolog i metafizički savjetnik. Specijalizirao se za područje regresije prošlih života, život između života i na transpersonalna unutrašnja putovanja. Autor je knjige Smoke and Mirrors, Dim i zrcala, politički obojene knjige o masovnoj hipnozi u politici SAD-a. U svojem predavanju pod naslovom Istraživanje transa izmijenjenih stanja svijesti predstavio nam je razne oblike masovne hipnoze i postizanje tih stanja. Razlikovanje transa iz promijenjenih stanja svijesti pa nam je predstavio različne vidike hipnoze i doseganje stanja, tega stanja. Hipnozu promatram s profesionalnog stajališta. Pomoću nje sam pomogao ljudima da se riješe fobija, strahova fizičkih i raznih problema. Koristio sam je u medicinske svrhe, a pomažem ljudima i da prestanu pušiti ili da smršave. Kad se odluče na taj korak, nešto ih u glavi koči. Primjerice, žele prestati pušiti, ali ne mogu to učiniti. Naša je podsvijest povezana s automatskim reakcijama nad kojima nemamo kontrolu, te su reakcije često povezane s navikama, poput pušenja.
Navika pušenja poistovjećuje se s tinejdžerskim godinama, ugodnim osjećajima i zajedništvom unutar skupine. Hipnotizer pokušava utvrditi emotivne veze s pušenjem kako bi putem hipnotičke sugestije, transa i učenja pomogao osobi da odbaci tu lošu naviku. Ovisno o problemu, osoba se vodi prema smjeru zdravijeg života, boljeg financijskog stanja ili bliskeg odnosa s obitelji i prijateljima. Kad mi netko dođe, kao hipnotizer znam da imam sporazum prema kojem ta osoba želi da joj pomognem, da joj odvedem u trans kako bih počeo s usađivanjem dobrih i pozitivnih smjernica. Nastojim osloboditi njezinu kreativnost, mudrost i postići izlječenje. Prepoznao sam mnoge pristupe u kulturi, obrazovanju i svakodnevnom životu koje koristim kako bih svima pokazao ta suptilna i svakodnevna stanja transa. Tada ćete biti spremni da donesete izbore koje želite, da manje pozornosti obraćate reklamama i autoritativnim figurama koje vam govore što treba činiti, primjerice predsjedniku koji želi napasti Irak i slično. To je veoma važan tip svjesnosti. Hipnotizer je vrlo iskren. On može koristiti sve te načine kako bi pomogao osobi da postigne izmijenjeno stanje svijesti. Osim rješavanja uobičajenih problema, Paplin se susreće i s pojedincima koji traže uvid u prošle živote hipnotičkom regresijom. Oni se pitaju zašto su ovdje, gdje su li već prije živjeli, imaju li karmičku povezanost sa suprugom ili roditeljima. Neki vjeruju da imaju posebnu povezanost s nekom zemljom ili kulturom, a ne znaju zašto, jer primjerice nikoga u obitelji te osobe ne zanima Japan. No ta osoba obožava Japan i japansku kulturu. Postoje brojni razlozi zašto ljude zanimaju prošli životi. Hipnotizer im pomaže da uđu u stanje transa kako bi napustili svakodnevni svijet i ušli u stanje super svijesti, odnosno u dio više svijesti u kojem se nalaze uspomene. Steven Paplin smatra kako se podrijetlo mnogih problema nalazi u podsvijesti. Sugestivnim utjecajem na podsvijest može se postići i izlječenje. Mislim da je podsvijest poput dijela ledene sante ispod vode. Znanstvenici o tom ostatku ne znaju gotovo ništa. Racionalisti, oni koji vole racionalni um, poput novinara i političara, često ne prepoznaju supersvijest, našu duhovnu stranu. Supersvijest nadahnjuje glazbenike, umjetnike ili kreativce. Ona je poput žaruljice koja nam se upali u glavi. Primjer nesvjesnoga povezanog sa supersvijesti, odnosno s izvan osjetilnom percepcijom, jest kad majka osjeti da je dijete udaljeno 600 km u nevolji. Ona to istog trena zna. To se ne može racionalno objasniti, ali često se događa. Kad neko proživljava pozitivne osjećaje, poput ljubavi i uzbuđenja, ili negativne, poput straha i tjeskobe, napušta svjesni um i tijelo reagira navalom adrenalina. Podsvijest se pita je li ta situacija opasna, treba li se braniti, tjera vas da reagirate instinktivno. Svaki od tih načina pomaže čovjeku da se makne od svakodnevne svijesti ili će posegnuti duboko ka svojim osjećajima, instinktima ili za divnim uzorom idealom. Mašta također automatski povezuje čovjeka sa supersviješću. U mašti možete vrlo brzo otići na mjesto na kojem ste otvoreni utjecajima, nadahnućem, idealima, glazbenim skladbama i umjetnosti. Djeca vole boraviti u svijetu mašte i često su u stanju transa. Djecu je vrlo lako uvesti u stanje transa ako kažemo zamislimo ili igrajmo se. Tada automatski znaju da će napustiti ovaj svijet i otići na neko drugo mjesto. Paplin iznosi hipotezu prema kojoj suvremena koncepcija društva i života stalno dovodi ljude u stanje hipnoze. To je uvjetovano nizom pravila i obrazaca koje slijedi svaki pojedinac kako bi se uklopio u društvo. Sve su to načini na koje nas se uspavljuje. Htio bih naglasiti da to nije rezultat urota ili nečeg zlobnog plana, već kulture. Tako usvajamo stvari, idemo u školu, crkvu, razgovaramo s prijateljima i obitelji. Neprestano dobivamo utiske i sugestije, posebno kad smo mladi. Kad smo u stanju transa, te sugestije i utisci zaobilaze našu svijest i usađuju se u našu podsvijest. Nakon toliko godina više ne razmišljamo o tome. Slažemo se sa svime, tražimo posao koji nam se ne sviđa. Trebamo se vjenčati, žene trebaju urađati djecu. U našem životu ima mnogo sugestija poput trebali bismo ovo ili morali bismo ono. Postoji mnogo stvari koje radimo ako želimo biti dobro dijete ili dobar građanin. Zbog svega toga svi smo pomalo uspavani, ali ne zato što to želimo. To nije nešto što svjesno želimo, već svi žele da tako bude. Roditelji ili vlada nam govore da bi tako trebalo biti.
Mislim da je većina ljudi usvojila cjelokupni paket i stoga padaju u svojevrstan san. U Sjedinjenim Državama kažemo, ako želiš ostvariti američki san, moraš se vjenčati, imati dom, 2,4 djeteta i auto u garaži. Imaćeš posao na kojem ćeš raditi 40 godina ili barem dok ne navršiš 65 godina. Tek tada možeš u mirovinu. Spoznaje o širokoj slobodi izbora prvi je korak do izlaska iz masovne hipnoze. Primjerice, pojedinac uvijek može odlučiti da promijeni posao i mjesto življenja, čime se onda uspješno suprotstavlja uobičajenim životnim obrascima. Postoji više načina za postizanje izmijenjenih stanja svijesti, čime se dolazi do ostvarenja ciljeva koji su se tijekom uobičajenog promišljanja činili nedostižnima. To možemo učiniti i svjesno, ali i kroz obrede ili ceremonije. Tada vas grupni um može baciti u stanje transa iz kojeg možete izvući pozitivne asocijacije. Ako su nam osjećaji sretni, kao kad su boje ugodne našim očima, ili kad smo u prirodi i čujemo pjev ptica, postajemo sretni i zadovoljni. Tada upadamo u stanje transa. Kad spojite sve te čimbenike s tim obradom, možete stupiti u jedno više stanje svijesti. Možete se povezati s mudrošću prirode i naučiti više o životu. Ako vam je to namjera, onda ste učinili sve što je potrebno kako biste postigli to izmijenjeno stanje svijesti. Jogi, redovnici i ljudi koji meditiraju čine to već dugo vremena. Kad sjednu i kažu da će meditirati, oni odu na osamljeno mjesto pored pjezerca na kojem imaju osjećaj da lebde. Tada mogu pustiti mašti na volju. Sve su to načini pomoću kojih možete postići stanje izmijenjene svijesti, dobiti nadahnuće, otvoriti se duhovnom ili mističnom doživljaju. To je prošireno stanje povezanosti s božanskim osjećajima i ljudi se tada osjećaju fantastično. Dakle, prvo uspoređujete i pitate se, možete li sami nešto svjesno odabrati u vlastitom životu? Ako to postignemo, počinjemo voditi život koji je više orijentiran na nas same. S druge se strane nalazi duhovna strana života, a to je nešto posebno. To se i meni dogodilo. Probudio sam se i uvidio da je svijet drugačiji nego što sam mislio. Otkrio sam da se nešto događa ispod površine. Htio sam doznati više, pa sam tako započeo s proučavanjem duhovnog svijeta. Proučavao sam knjige, filozofske škole, odlazio sam na predavanja i razne programe. Nisam učio samo o hipnozi i vođenju života usmjerenog prema sebi, već i o psihologiji, filozofiji, religiji, komparativnoj religiji. Proučavao sam što kažu kršćani i budisti i na temelju toga sam donosio vlastiti izbor o tome kako želim živjeti. Jer Lyons dolazi iz Irske. Kao empat ima široku paletu sposobnosti i znanja iz područja alternativne medicine i liječenja. Bavi se tradicionalnom kineskom medicinom, akupunkturom, transenergetskim liječenjem, psihičkom kirurgijom itd. U svojem predavanju koje je nazvao Mistični svjetovi čovjekove svijesti, predstavio nam je potencijale i sposobnosti koje su skrivene u svakom čovjeku, a koje možemo potaknuti određenim tehnikama i tako ih prenijeti u svakodnevni život. In ki jih lahko s določenimi tehnikami spodbudimo in prenesemo u svakodnevno življenje. U izmijenjenim stanjima svijesti uvijek tražimo neke znanstveno-fantastične elemente. Postoje različita stanja svijesti koja svakog dana doživljavamo na razne načine. Istraživanjima je dokazana velika učinkovitost molitve na ljudsko tijelo. Je li molitva način postizanja izmijenjenog stanja svijesti? Da, apsolutno. Molitva je podcijenjen, jednostavan, ali i vrlo snažan način koji nam pomaže ući u izmijenjeno stanje svijesti. U stanje koje se nalazi na višoj razini od naše stvarnosti. Vrlo je važan način na koji se molitva izvodi i kakva energija stoji iza nje. Jedan od uistinu zanimljivih fenomena je i operacija putem medija u stanju izmijenjene svijesti. Operacija putem medija je poseban fenomen. To je drevna vještina koja potječe iz Afrike. Toga ima i na Filipinima, u Brazilu i Južnoj Americi, no potječe s raznih mjesta u Africi. Određeni vidovi liječenja tradicionalnih afričkih iscjelitelja Sangoma potiču iz operacija putem medija. Osoba je samo medij. Liječnici koji su preminuli napustili su svoja tijela, ali njihov duh i dalje živi. Njihova duša i dalje radi, jer i dalje posjeduje svoje vještine. Poput liječnika koji je 40 godina brusio svoje vještine kako bi mogao izvoditi nevjerojatne operacije. Kad preminu, njihova duša zadržava te vještine i omogućava im da i dalje radi.
Medij je osoba koja se može povezati s preminulima i primiti informacije. Postoji 12 grana medija. Jedna od njih se zove nesvjesno transmedijstvo. To znači da medij ima sposobnosti u svome tijelu utjeloviti preminulog čovjeka. Uvodi ga u svoje tijelo u stanju transa ili duboke meditacije. Neki mediji napuštaju svoje tijelo kad liječnik dođe, a drugi ostaju u tijelu zajedno s liječnikom i svjesni su. Izvode nevjerojatne složene kirurške operacije kojima postižu nevjerojatne stvari i liječe ljude. Fantastično. Zamislite da se vozite autom. Vi ste medij i sjedite na suvozačevom sjedalu, a netko drugi, preminuli liječnik, preuzme upravljanje vozilom. Neki mediji izlaze iz vozila, prepuštaju liječniku kontrolu nad svojim tijelom i ne sjećaju se ničega kad se vrate. Postoji na tisuće znanstveno dokazanih slučajeva operacije putem medija i njezine uporabe. Bilo je i slučajeva zlouporabe. Godine 1995. bio sam na Filipinima i svjedočio sam takvim operacijama na brojnim ljudima. Čak sam se i sam podvrgnuo jednoj operaciji. Bilo je nevjerojatno, fantastično. Morate znati kome se obratiti. Neki ljudi samo glumataju jer žele izvući novac od turista, pa morate biti oprezni. No diljem Afrike, na Filipinima, u Brazilu i na brojnim drugim mjestima, postoji mnogo pravih medija kirurga. Neki mediji koje je obuzeo duh preminulih liječnika ponekad su u transu, a ponekad ne. Možda svi prihvaćaju drugačiju stvarnost u svome umu kako bi mogli raditi ono što vjeruju da mogu. Ako postoji nevjerica, rezultati su manje uspješni. Prema mojem iskustvu s Filipina, u jednoj maloj kapelici u Manili živio je jedan briljantan čovjek. Bila je možda dvostruko veća od ove prostorije, znači vrlo mala prostorija, jednostavno uređena. Na stotine ljudi ga je čekalo. Kad se pojavio na vratima, odmah sam znao da je to on. Sjajao je, tijelo mu je isijavalo svjetlost. Nikada nisam vidio tako nešto. Njime je protjecala nevjerojatna energija. Ja sam tada bio na institutu za međuznanosti koji je bio povezan s tim čovjekom. Surađivali su s njime. Mene su kao studenta poslali k njemu. Uzao me pod svoje okrilje i pokazao mi neke stvari koje je radio, što je bilo nevjerojatno i velika privilegija. Jedna od prvih stvari koje sam vidio bilo je kad je prstom pomaknuo u stranu oko jedne osobe i zavukao prst iza očne jabučice u očnu šupljinu i kopao po unutrašnjosti. Bilo je nevjerojatno. Zatim je počeo izvlačiti neku crnu masu koja je izgledala poput zgrušane krvi i bacao je u jednu posudu. Zatim je pacijentu obrisao lice i čovjeku je bilo bolje. Nakon nekoliko dana sve mu se vratilo u normalu. Kasnije toga dana otvorio je trbuh jedne žene. Imala je policistični jajnik. Doslovno joj je rastvorio kožu i podignuo jajnik kako bi mi ga pokazao. Pokazao mi je što će učiniti. Uklonio je sve ciste. Bilo je kao da prolazi kroz maslac. Jednostavno je ruke stavio u nju, lagano je rastvorio i podignuo jajnik. Sve se moglo vidjeti. Bio je u njezinom trbuhu, ali nije bilo krvarenja. Bilo je malo krvi, ali ne kao kada nekom rasporite trbuh. Bilo je kao da smo u nekoj drugoj stvarnosti. Događalo se nešto sasvim posebno. To nije bila obična, normalna stvarnost. Kasnije te večeri operirao mi je lijevi bubreg. Često su me znala boljeti leđa od lijevog bubrega. Nadbubrežna žlijezda nije dobro funkcionirala. Stavio je ruke. Nisam mogao vidjeti što radi jer sam ležao po trbuške na stolu, ali mogao sam osjetiti što radi. Bilo je nevjerojatno. Osjetio sam kako njegova ruka ulazi. Osjetio sam da je napravio rez i kako njegova ruka prolazi kroz tkivo i mišiće. Čuo sam mokre i gnjecave zvukove dok je prolazio kroz tkivo. Zatim je rukom obuhvatio moj bubreg. Ne znam kako je to uspio učiniti. To nije bilo normalno. Bilo je vrlo neobično. Osjetio sam njegovu ruku oko mojeg bubrega. Ne znam točno što je učinio. Zatim je izvukao ruku i spojio me. Osjećao sam kako se tkivo i mišići na mojim leđima ponovno spajaju kako treba. Bilo je kao kada nožem razrežete komad maslaca i razdvojite ga. Moje meso postalo drugačije, poput plastelina kojim se djeca igraju. Bilo je baš tako, vrlo neobično i vrlo čudno. Može li se ova ekstremna situacija staviti u kontekst izmijenjenog stanja svijesti i postoji li neko racionalno objašnjenje za nju? S mojeg je stajališta to ovako izgledalo. Oko tog su čovjeka bili drugi mediji i iscjelitelji. Kako bi koji pacijent došao i legao, drugi bi iscjelitelji i mediji položili ruke oko tijela.
projicirali su iznimno snažnu energiju na pacijenta i pogotovo na mjesto na kojem se izvodila operacija. Iscjeditelj bi tek nakon otprilike 5 minuta počeo raditi na pacijentu. Kao da se to područje topilo, vibracijama mu je promijenjena energija. Fizikalna rezonancija tkiva i mišića uvelike je promijenjena. Tako mu je bilo lakše ući. Oni su mu pripremili područje, a utjelovljeni preminuli liječnik koji je ušao u tijelo medija. Bilo je nevjerojatno. Kad je duh ušao u njegovo tijelo, njegova se fizionomija sasvim promijenila. Lice mu se promijenilo i tijelo mu se iskrivilo. Bilo je kao kad obučete odijelo koje vam je premalo i osjećate se neudobno u njemu. Izgledalo je kao da mu je neudobno u vlastitom tijelu. No u tijelu više nije bio on, već preminuli liječnik. Bilo je nevjerojatno. Većinu vremena nije ni gledao što radi. Ruke su mu bile u tijelu pacijenta, izvodio je vrlo složene i precizne kirurške zahvate prstima, ali uopće nije gledao što radi. Njegove su ruke radile svoj posao, svijest je bila prisutna, ali kad bi vas pogledao, vidjeli biste da se događa nešto neobično. Bilo je to izmijenjeno stanje, izmijenjena stvarnost, izmijenjena svijest. To se sve projiciralo na taj prostor i on je bio drugačiji. Bilo je nadnaravno, kao da smo na nekom drugom svijetu. Na Filipinima, u Brazilu i u Africi ima mnogo. Njima je to normalno. Duhovnost, mrtvaci, preminuli. Njima je sve to normalno i puno normalnije nego što je to Europljanima. Zapadnjacima i takvom mentalnom sklopu i vjerovanju. Za nas, kada netko umre, više ga nema. Zatvoreni smo po tom pitanju. No stvarnost i život mnogo su složeniji i slojevitiji nego što mislimo. Ako se složimo da preminuli liječnik svoju vještinu prenosi na med i kirurga, ostaje nedoumica kakva je moć mogla promijeniti kožu i tijelo. Mislim da se koža promijenila zbog energije. To je slično poput podgrijavanja. Ako izvadite led iz hladnjaka i stavite ga na vatru, počet će se topiti i pretvorit će se u vodu. Ako nastavite zagrijavati vodu, na koncu će se pretvoriti u paru. U toj jednostavnoj promjeni, od leda u vodu pa u plin, odigrava se alkemijski proces. Dolazi do promjene tvari i do promjene gustoće. Pacijentu se događala slična stvar. Drugi mediji i iscjelitelji projicirali su energiju na određeno područje koje bi se uslijed toga otopilo. Činilo se da se tako stvara mekša supstanca, poput vode ili pare. Vrlo je teško ući u led, dok u vodu ili paru nije. Bilo je slično tome. Kao da je koža postala tekuća i otvorena. Više nije bila čvrsta. Činilo se kao da se rastopila, a zatim se ponovno pretvorila u led, odnosno vratila se opet u čvrsto stanje. Bilo je zadivljujuće. Disanje je povezano s izmijenjenim stanjem svijesti, kao i s izlječenjem i stanjem uma. Disanje je vrlo važno. Ako ne dišemo, umrijećemo. Kod izlječenja, kod stanja izmijenjene svijesti, vrlo se često događa da dah koji nas održava na životu, koji nam daje život, ako više dišemo, dobit ćemo više života, energije, proširit ćemo našu svijest, jer više kisika ulazi u naša pluća, odnosno u našu krv i osjećamo se živima. Disanje može biti vrlo korisno u nekim situacijama i pomaže u postizanju drugih stanja svijesti. Zapravo se samo radi o većoj količini kisika koji nam daje više života. Kisik nam daje više svega, više vidimo, više čujemo, više osjećamo. Zato odlazimo na šetnje prirodom. Kada šećete šumom, više dišete i više toga doživljavate. Kisik nam daje više svega. Također nam pomaže da iz naših stanica izvučemo stara sjećanja i stare dojmove. Postoje mnoge tehnike disanja kojima se postiže regresija u prošle živote ili kako bi se pobudila sjećanja u tijela koja stvaraju bolest. Svakim udahom kisik ulazi u tijelo i širi stanice kako bi se vratila stara sjećanja, stari dojmovi, stare bolesti. Pomaže u izlječenju, što je dobro. Neki kažu da je naš svijet zapravo naša svijest o njemu i nama samima. To je vrlo zanimljiva misao jer nam se čini da kod svijeta malo toga možemo promijeniti, ali kod svijesti koja je samo naša nemamo takvih ograničenja. I nemamo, osim onih koji si sama nametnemo, kažu najveći optimisti. Na čijoj smo strani uvijek. Sa svješću dakle možemo što hoćemo.
Zato spoznaje o izmijenjenim stanjima svijesti jesu toliko zanimljive. Jer možda se ne mijenjamo samo mi, već i sve oko nas. I zato se vidimo opet za tjedan dana, s istom temom i još zanimljivijim pričama. Doviđenja.